Kada bi našu gošću trebalo predstaviti u brojevima, to bi bilo 40 godina umjetničkog djelovanja, više od 60 uloga, 80 produciranih predstava, nositeljica je spomenice Domovinskog rata, 2 nagrade hrvatskog glumišta, 3 nagrade hrvatskog glumišta, te još nekolicina drugih nagrada, a 2012. godine u izboru Teatra HR izabrana je za osobu godine. Pogledajmo prilog pa ćemo s njom porazgovarati. Vitomira Lončar obilježava 40 godina svog umjetničkog djelovanja. Za tu važnu obljetnicu vratila se kao glumica ulogom Leticije na kazališne daske svog životnog dijela, kako sama naziva kazalište Mala scena, u predstavi Leticija i ljubilist dramatičara Petera Šefera. Partnerica u predstavi je Jasna Bilušić, predstavu režira Ivica Šimić, scenografiju potpisuje Dinka Jeričević, a kostime Mirjana Zagorec. Kako kod Vitomira Lončar ništa nije obično, niti uobičajeno, tako je i ovo uprizorenje zapravo veliki zalogaj, jer radi se o predstavi koja traje više od 2 sata, a od 29. listopada pa do 30. studenog bit će izvedena 30 puta, skoro pa svaki dan. Ovo mega popularno djelo dramatičar Šefer napisao je 1987. godine i to posebno za popularnu englesku glumicu Maggie Smith. U 2 godine imala je gotovo 800 izvedbi u londonskom kazalištu Globe. Za nas u Hrvatskoj predstavu su otkrili upravo Vitomira Lončar i njen životni i profesionalni partner Ivica Šimić, koji su je imali prilike gledati na Broadwayu i to baš u originalnoj izvedbi s Maggie Smith i Margaret Ticak u glavnim ulogama. Predstava je po prvi puta ovdje u Hrvatskoj odigrana 1992. baš u Maloj sceni. Režija je povjerena velikom Vladi Habuneku, a Leticiju i Lote igrale su Neva Rošić i Nada Subotić. Više od 20 godina kasnije Leticija i Lote ponovno su tu, a Lotina rečenica poduzmite nešto, borite se, navalite, pokažite da imate kičmu, možda na najbolji način pokazuje zašto je Vitomira Lončar baš ovom predstavom odlučila obilježiti svoj jubilej, jer potraga za boljim, poštenijim, izvrsnijim društvom u kojem se cijeni rad, znanje i zalaganje neizostavni je dio života i djelovanja glumice, producentice, osnivačice i direktorice kazališta, doktorice znanosti, blogerice, neumorne i uvijek svoje Vitomire Lončar. Da, dakle, sa nama je Vitomira Lončar, glumica, osnivačica i direktorica kazališta Mala scena. Dobar dan i dobrodošli. Što ste mi još bili ispravili, doktorica? Ne, bila sam rekla samo da imam 3 nagrade hrvatskog glumišta, ne 2, i nositeljica sam Danice slikom Marka Marulića, orden sam dobila. To mislim da je važno, jedan važan podatak, ali ima puno toga, pa... Dakle, brojke su zanimljive, 40, 60, 80, da. Dakle, 40 godina glumačkog rada. Kako to izgleda unatrag kad se pogleda, što čovjeka dalje? Ovako, sekunda, prošla je kao da je bilo jučer, počeci. Cijeli život samo odjedanput se odvrti na brzinu, ne znaš ni sam kako dođe taj trenutak da odjedanput kažeš, eto, toliko je toga prošlo, toliko toga je napravljeno. Krasan prilog je sve rekao, ne znam uopće što bih više rekla, jer je unutra zaista rečeno mnogo toga o tome što sam htjela sa predstavom Leticija i ljubilist i što je Leticija, neprilagođena žena kasnijih srednjih godina kao što sam i ja, i jedna stvarno sjajna predstava. Imate li nešto za čim žalite? Ne žalim. Baš sam imala sreće u životu da čim sam diplomirala dobila sam posao u Teatru u Gostima kod Relje Bašića i odmah nakon toga dobila sam film Šteficu Cvek u raljama života koji me proslavio. Pa sad mogu reći da sam kao mlada glumica odmah dobila jednu sve jugoslavensku ono vrijeme slavu i nagrade s tim filmom i postala sam popularna, ono što mladi čovjek želi od početka. Tako da nisam imala ni u početku nekih trenutaka sumnji
Odmah je sve nekako krenula. A u 90. godinama smo, Ivica Zadro, Darko Janeš i ja, bili smo tolike silne godine na televiziji, vodili smo emisiju Mala vizija i tako smo se urezali u pamćenje mnogih generacija i dan danas me ljudi prepoznaju po toj emisiji. Da, Darko Bucka, jel? Bucka, Ivica Darko, da. Tako da cijeli život mi je zapravo u mnogo različitih karijera i svaki put krećem iznova. Evo zadnja karijera koju sam započela 2006. godine kao znanstvenica, sad mi se čini najviše sviđa, ali opet je došao jedan trenutak kad sam se htjela ponovno isprobati da progovorim s pozornice ono o čemu pišem, da se ovo što je rečeno u vašem prilogu, da kažem s pozornice borite se, pokažite da imate kičmu. Evo, već imamo telefonski poziv. Da. Halo, čujemo li se? Halo? Vama, gospod Marko, i vaše gošći, dragoj gošći, koju pamtim kao Bubka. Puno njenih predstava sam gledala, tako mi je draga da sam jedva čekala da se opet pojavi na televiziji. Hvala. Hvala vam puno. Dobro. I puno vam želim zdravlja i da živite više od 100 godina. Hvala vam puno. Evo, ljudi vas se onako u pozitivnom sjećanju ste ostali, pamćenju ostali ljudima. Da, pa evo, ljudima koji gledaju predstave, koji prate emisije, koji su pratili moju karijeru, sam ostala u pozitivnom sjećanju, ali političarima sam malo manje pozitivnom sjećanju, jer pišem svoj blog svake nedjelje, Slamka Spasa na Večernjakovoj blogosferi i tu sam stekla, kako kaže Isak Adizes, prijatelji dolaze i odlaze, a neprijatelji se gomilaju. Meni se nagomilalo jako mnogo neprijatelja, pa je zato ova predstava koju igram u maloj sceni još jedna poruka s pozornice svega onog što pišem svaki tjedan o kulturnim politikama i mislim da je ovaj pravi trenutak prije izbora da sam se pojavila ovdje kod vas u studiju da kažem ono što me baš žulja, a to je da nitko, niti jedna stranka nije izašla van u svojoj predizbornoj kampanji sa kulturom. Čula sam sad, vaši gosti prije mene su govorili mi imamo samo turizam, nemamo samo turizam, imamo i kulturu, ali kulturu ne znamo prezentirati, ne znamo iznijeti van. Kultura je jedan resurs kojeg uopće ne koristimo, a koji bi nas itekako mogao vinuti u orbitu i mogli bismo zaista postati sjajna zvijezda Evropske unije. Da. Kultura je kod nas često dio nekakvog PR-a, najčešće vladajućih stranaka koje onda kroz razne mehanizme financiraju pojedine... Nije, nažalost, uopće ne znaju koristiti kulturu ni na jedan način, niti jedna stranka. I to je ono što mi je zaprepašćujuće, da nisu prepoznali kulturu kao polugu, uistinu polugu razvoja. 1990. godine Žarko Domjan u Saboru rekao naša nova država imat će na prvom mjestu kulturu i obrazovanje. Da je barem ono što je rekao bila istina, danas bi bili negdje drugdje. Ja se nadam da bilo ko dođe od ponedjeljka na vlast, da će morati uzeti ozbiljno kulturu u razmatranje, jer kultura je devastirana. 50 umjetnika je potpisalo peticiju potpore Domoljubnoj koaliciji. Evo, kako to komentirate? Pa u Hrvatskoj ima oko 16.000 umjetnika. Oni su to potpisali kao privatne osobe, pretpostavljam, ili kao umjetnici koji se bave tim poslom. Ja smatram da moja dužnost raditi ono što najbolje znam, ne baviti se politikom, ali ukazivati na pogreške koje političari rade kad je u pitanju kulturna politika. Koje su najčešće greške koje se... Pa najčešća greška je to da nema nikakve analize postojećeg stanja, da ova zemlja nema kulturnu politiku. Svima su usta puna kulturne politike. Prije svega nitko ne zna što je kulturna politika, da ih pitate da definiraju što je kulturna politika, ne bi znali ni reći što je kulturna politika. A uopće se ne bave kulturom. Proračun za kulturu je 0,49%, što je ispod svih razina na razini Europe. Preporuka je minimalno 1%. Uopće se ne bave publikom, ne bave se tradicijom, baštinom, ne bave se suvremenim umjetničkim praksama, ne bave se statusom umjetnika, a ono čime se najmanje bave, a to je publika. Ljudi koji plaćaju taj porez i za koje bi ta kultura se trebala proizvoditi. Kako gledate na fenomen Oliver Frljić, Ivan Zajc, plemeniti? Ne mislim uraditi reklamu. Hoću samo što mogu reći, a to je da je nezakonito izabran na to mjesto, da nije imao uvjete natječaja. Imamo gledatelja na telefonu. Halo, čujemo li se? Puša emisiji Temi i vašoj dragoj gošći, gospodin Marko, ali ovu heroinu moram pušu poslati preko ekrana s obzirom da toliko pozitive fali
u vremenu i prostoru. Evo meni sada 2015. godina jesen i ovo sunce nad Zagrebom i ovi izbori, ja se nadam da će se naći netko ko će promišljati, kako se sad ponovom zove, ljudske resurse u području kulturalne scene u Hrvata, da će netko jako dobro znati za savjetni sude. Evo, podupiru vas gledatelji. Da, ljudi me, kao što sam i rekla, zaista me podupiru. Nažalost, ne podupiru me, to jest, ne nažalost, svejedno mi njihova je pogreška i njihova je šteta što ne okupe ne samo ljudi kao što sam ja, ima nas više stručnjaka koji bi uistinu mogli doprinijeti razvoju ove zemlje kroz svoja znanja, kroz ekspertizu koju imamo. Hrvatska ima stručnjake u tom području, ali ih politika uopće ne uzima u obzir, ne pita ih za savjet, nego rade po svom, dijele svojima, pogoduju svojim, klijentelistička jedna kultura koja je razvijena u ovoj zemlji. To je osnovni problem. Ali vratimo se mi kazalištu i našoj predstavi, naše Leticije. Leticija i Lotte, kako to da ste se odlučili za taj komad i za povratak na scenu? Čuli smo dakle čak jednu rečenicu koja bi možda pronašla i u aktualnoj situaciji mjesto. Pa, odlučila sam se, to je još jedan izazov, da vidim može li se bez obzira na sve prepreke ponovno stati na scenu i progovoriti se s pozornice ono što misliš. A Leticija je uistinu takvo jedno lice koje ima što za reći i pripremala sam se pol godine za tu ulogu, još čak malo i više i jako sam zadovoljna, publika je prepoznala to što smo htjeli reći s pozornice, prepoznala je Leticiju, voli Leticiju i pozivam sve vaše gledatelje da dođu, imamo još samo 19 izvedaba do 29. studenog, a u 19:30 u kazalištu Mala scena. Zaista iznimna predstava govornog kazališta što se već pomalo gubi u hrvatskom kazalištu, sasvim drugačije kazalište kao što je Mala scena drugačije kazalište. Kratki ko su Leticija, Lotte? Ne, to su žene srednje godina, blizu 60 i jedna i druga, ali ne smijem vam ispričati sadržaj, onda ću upropastiti sav užitak publici koja će doći u kazalište. Izdali smo, evo, htjela bi samo reći da smo, kao što inače radimo u Maloj sceni drugačije, pa smo tako i izdali i knjigu Tekst, koja je ujedno i program, tako da ljudi ne gledaju samo predstavu, nego ujedno mogu i pročitati sjajan tekst Petera Šefera, kojeg hrvatska publika poznaje isključivo preko filma Amadeus, potom je postao slavan, koji je dobio i Oskara. On je sjajan dramski pisac, tako da je taj tekst u prijevodu Vlade Habuneka, koji je režirao našu prvu izvedbu, zaista dragulj jedan u dramskom prijevodu, u dramskim prijevodima o dramskoj literaturi. Čujemo naše gledatelje. Halo? Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Evo, ovdje je Sandra Stavlja-Bojani, urednica Blogosfere Večernjakove. Htjela bih pozdraviti moju najbolju blogericu. Hvala. Puna podrška uvijek njoj i jedva čekam da vidim predstavu. Držite se, vi to mira. Pozdrav. Hvala puno. Hvala na javljanju, kolegice. Ovo je ovako jedan... Da, jer nije u kulturi blogovi baš... Kad struka pohvali, to vriježi više. Da, blogovi u kulturi baš nešto i nisu čitani. Moj blog je zaista dosta čitan i stalno sam pri vrhu. Dakle, kultura zaokuplja pažnju ljudi, osobito kad izneseš jednu drugu sliku, jednu drugu stranu kulture. Ljudi uglavnom prema kulturi imaju... uobičajen stav, kultura, međutim u kulturi se događa jako mnogo nepravilnosti, osobito u hrvatskoj kulturi. Ja se zalažem da se stvari promijene, da postane transparentno i poslovanje i kadroviranje, natječaj, zakonodavstvo, financiranje, da se sve iznese na sunce. Idemo karte na stol. Da, biti umjetnik u Hrvatskoj, ali konkretni biti glumac ili producent ili redatelj, dakle netko tko krene u nekako poduzetništvo kazališno, postavi predstavu i pokuša onda pomoću nje zatvoriti konstrukciju, pokriti troškove, možda nešto zaraditi. Koliko je takav život u Hrvatskoj, kako izgleda zapravo takav jedan projekt života u Hrvatskoj? Pa u principu u Hrvatskoj je trenutačno to, gotovo bi rekli, nemoguća misija, zbog toga što je potpuno poremećen sustav. Imate u Hrvatskoj 31 javno kazalište i 133 privatnih. Međutim, to 31 kazalište javno dobiva 99,7% svih novaca, a ovih 133 dobiva 0,3%.
Dakle, potpun je nesrazmjer. Neovisna kultura, odnosno ovo što ste sami rekli, mi poduzetnici u kulturi, kao što i poduzetništvo u ovoj zemlji nije podržavano, tako nije ni poduzetništvo u kulturi, tako da smo mi privatnici uistinu na margini, ali postoji jedna bitna stvar, a to je da sloboda nema cijenu. Ja sam bila zaposlena u Zagrebačkom kazalištu mladih i dala sam otkaz jer nisam htjela provesti cijeli svoj život tako da neko drugi odlučuje o mojoj sudbini. Dakako, uvijek netko odlučuje o vašoj sudbini. U ovom trenutku političari odlučuju o našoj sudbini, nažalost. Ali ja se nadam da će doći jedno vrijeme koje će se stvari promijeniti i kada neće više biti situacija da netko ko je nekompetentan, ko ne zna ništa o poslu kojim se baviš, procjenjuje i odlučuje prema vlastitoj volji, voluntaristički. I čemu se nadate u sljedećih 40 godina vaše karijere? Nadam se da ću i dalje rovati na način na koji sam krenula. Eto, za sebe smatram da sam jedan mali buldožer koji kad krene ne zaustavlja se, ja se neću zaustaviti i nadam se da će to biti na dobrobit hrvatske i zagrebačke kulture i pozivam sve u kazalište Mala scena na predstavu Leticija i Ljublist. Gospođo Lončar, hvala vam lijepo na gostovanju. Poštovani gledatelji, dakle to je sve za danas. Gledajte nas ponovno sutra, a mi se vidimo u ponedjeljak. Doviđenja.